Da li se, evo, vi smatrate da se može dogoditi upravo to da se nakon rezultata izbora te promjene mogu ići u jednom ili u drugom smjeru? Ja mislim da neće doći do izmjena zakona ni nakon izbora. Ali ne. A to je moja procjena, dakle, mislim da je ovo bio pokušaj da se ovlasti predsjednika Republike u odnosu na vojsku stave u fokus izborne kampanje, a kako su onda ovi iz vlade ocijenili da bi to moglo samo loše se reflektirati na izglede njihovog nestranačkog kandidata, da su onda ocijenili da je bolje da po tome ne čačkaju. A nakon izbora im to mislim da neće biti toliko bitno. Ali to je moja, to je moja ocjena koja može biti, ne mora biti točna. Ako možemo sad na druge teme, danas se razglaba i o tome, s obzirom da smo nedavno dobili nekakvu prezentaciju oko novog zakona o nekretninama, o porezu na nekretnine. E sada neki imaju primjedbu na taj račun ovo 80-20, 20% tog poreza bi trebalo ići državi koja bi ta sredstva trebala koristiti za tzv. Fiskalno izravnavanje, odnosno da se pomogne onim općinama koje su same po sebi neodržive. Kažu neki da to je u koliziji sa onim što se pričalo da se treba smanjiti i ukinuti te općine koje ne mogu same po sebi sadržavati. Postavili ste tu dva pitanja. Jedno se tiče raspodjele sredstava, a druga se tiče konfiguracije lokalne samouprave, na koje da vam prvo odgovorim, koje je zanimljivije. Dakle, što se tiče raspodjele sredstava, sad bi dakle imali slučaj da bi one općine koje su održive financirale one koje su neodržive. A one koje su neodržive formirala država, pa onda nekih država održava, a ne druge održive općine i gradove. To je jedno. Što se tiče broja jedinica lokalne samouprave, to je jedna politička tema. Broj jedinica lokalne samouprave od 1993. od kad je ovaj sustav je samo rastao. Sad neko vrijeme više nije rastao. I onda po meni ne govorimo o broju, govorimo o sustavu. Dakle, a tu nema neke tople vode. Ili će ostati ovakav sustav, ili ćemo se vratiti na sustav koji je bio do 93. gdje će biti stotinjak ili 100 do 150 jedinica lokalne samouprave sa nešto većim ovlastima nego što je danas. Dakle, dio ovlasti koje imaju županije bi se onda vjerojatno prenio na takve velike općine. Ali ne vidim kod vlade političku volju da se ide u te promjene, prema tome to može ostati na razini i dalje akademske rasprave. Ono što bi trebalo biti ako već država donosi odluku da postoje određeni broj općina koje nisu u mogućnosti same sebe održavati, onda nekih ona i održava, a ne da to pada na teret drugih jedinica lokalne samouprave. Evo, vezano za ova posljednja uključenja HDZ-ovih članova, mislite li, odnosno smatrate li da može doći do curenja informacija i odakle? O tome sam nešto govorio u slobodnom govoru, pa sada ne bi se htio ponavljati. Dakle, odakle je došlo, odakle je oduvijek dolazilo. To je jučer i ministar pravosuđa govorio, dakle, iz sustava. Do sad je to išlo novinarima, a sada postoje snažne indicije, da budem vrlo precizan u izričaju, da je to došlo do onih na koje su se ti postupci odnosili. A postoje također snažne indicije koje su potkrepljene izjavama predsjednika vlade od prije, primjerice godinu i po, da curenje informacija nanose političke probleme ili političku štetu, pa se sada kontrolirano cure informacije da se umanji ili iskontrolira politička šteta. Eto.